Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo je Dnevnik televizije Herceg-Bosne. Evo što izdvajamo. Hrvatski nogometaši vratili se sa svjetskog prvenstva u Dohi s brončanom medaljom. U Zagrebu ih dočekao veliki broj navijača. O dobivanju statusa kandidata od Europske unije za naš dnevni govori zastupnik iz njemačkog Bundestaga Josip Juratović. Provjerili smo jesu li velika poskupljenja životnih namirnica utjecala na predblagdansku prodaju mesa. Posjetili smo advent u Kiseljaku, stigao i visoki predstavnik Kristijan Šmit. Završeno je svjetsko prvenstvo u Kataru. Nakon 11-teraca, bolja je bila reprezentacija Argentine koja se okitila zlatom. Hrvatski nogometaši vratili se sa svjetskog prvenstva u Dohi s brončanom medaljom. Stigao je u Zagreb i veliki broj navijača iz svih krajeva hrvatske dijaspore. Igrači s navijačima brončanu medalju proslavljaju na trgu Bana Jelačića. U ovim trenucima traje veliko slavlje, a evo dijela atmosfere kada su se igrači s autobusom kretali prema glavnom zagrebačkom trgu. Slavila se pobjeda Hrvatske sinoć u svim mjestima gdje žive Hrvati. Evo dijela atmosfere iz slačionice Vatrenih, ali i sa ulica od Njemačke do Bosne i Hercegovine. Prelazimo na političke teme. Nakon što je Bosna i Hercegovina dobila status kandidata, pred našom zemljom sada je dobivanje datuma početka pregovora. To bi moglo potrajati nekoliko godina, u međuvremenu treba raditi na reformama. O ovoj temi kolega Željko Matić u Berlinu je razgovarao sa zastupnikom njemačkog Bundestaga Josipom Juratovićem. Evropsko vijeće dodijelilo je Bosni i Hercegovini status kandidata za Evropsku uniju nakon 6,5 godina od vremena podnošenja zahtjeva. Status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji za Bosnu i Hercegovinu dobar je korak naprijed, kazao nam je za Radioteleviziju Herceg-Bosne Josip Juratović, izvjestitelj za jugoistočnu Evropu pri odboru za evropska pitanja Bundestaga i zastupnik njemačkog Bundestaga. Gospodine Juratović, u Bosni i Hercegovini je dodijeljen kandidatski status za članstvo u Evropsku uniju. Kako vi to komentirate? Pa ja mislim da je ova godina jako uspješna godina, ne samo za Bosnu i Hercegovinu i za Hrvatsku. Evo, Hrvatska je ušla u Schengen, u eurozonu, a i Bosna i Hercegovina, za nju je pozitivan rezultat u tome što je dobila kandidatski status, oko čega se dugo već borimo i zauzimamo, prije svega uz veliku podršku Hrvatske i Slovenije na jednoj strani, a i kroz procese koji su u Bosni i Hercegovini. Poslije posljednjih izbora konačno su se deblokade odbile, odnosno odstranile, i prije svega zahvaljujući i gospodinu Kristijanu Šmitu i OHR-u, gospodinu Sattleru iz Evropske unije, ima različitih aktera na terenu, a i sama politika Bosne i Hercegovine se očigledno mijenja na putu u Evropsku uniju, i to su ti rezultati koje sada vidimo i oko čega se posebno radujem. Mislim, imamo jako uspješnu godinu. U ovom pripremnom razdoblju, gospodine Juratović, i vi kao izvjestitelj za jugoistočnu Evropu pri odboru za evropska pitanja Bundestaga imali ste također puno toga što reći njemačkom parlamentu. Pa da, bilo je, kako da kažem, dosta složena situacija. Prije svega ona situacija koja je bila prije izbora, demonstracije protiv Kristijana Šmita i time protiv međunarodne zajednice. To je trebalo ovdje objasniti o čemu je, šta je posrijedi. Bilo je dosta tih spinova koji su se širili Evropom, to je, protiv toga se trebalo boriti. Tako da na neki način sam i sam ponosan s time da nam je uspjelo te spinove odstraniti, da nam je uspjelo stvoriti pravu sliku u Bosni i Hercegovini, i da u stvari je to na kraju krajeva rezultat, upravo ta prava slika, ti procesi koji se u Bosni i Hercegovini razvijaju, da su ti procesi koji su neophodni za ulazak u Evropsku uniju, i Evropska unija nam je po tom pitanju poklonila povjerenje. I gospodine Juratović, možemo reći paralelno s ovim velikim događajem za Bosnu i Hercegovinu postignuti je i dogovor o formiranju vlasti na državnoj razini. To je za vas također jedan dobar znak. To je u stvari ključno, jer gledajte, do sada je bio problem što, pošto nisu funkcionirale institucije, je bilo teško pregovarati sa političkim strukturama u Bosni i Hercegovini. Sada su institucije posložene, one se mogu nekom sviditi ili ne, ali ja vidim tu novu mogućnost, novu šansu za sve aktere i u Bosni i Hercegovini, a i tako nas na međunarodnoj zajednici, da konačno dobije Bosna i Hercegovina ono mjesto u Evropi koje zaslužuje, to da bude punopravna članica Evropske unije. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Važna je politička volja, a glede toga iz Berlina je vidljiv novi politički vjetar u Bosni i Hercegovini. Iz Berlina za Radioteleviziju Herceg-Bosne Željko Matić. Obilježavanje 30. obljetnice utemeljenja brigade Josip Ban Jelačić HVO-a Kiseljak započela je sinoć u Fojnici misom zadušnicom za poginule hrvatske branitelje i ubijene civile, a nastavit će se u Kreševu i u Kiseljaku, gdje će 20. prosinca biti upriličena i svečana akademija. Oko 7.000 hrvatskih sinova je prošlo kroz brigadu Hrvatskog vijeća obrane Josip Ban Jelačić sa sjedištem u Kiseljaku. Među njima je bilo najviše onih rođenih u Fojnici, Kreševu i Kiseljaku. Zato će 30. obljetnica utemeljenja brigade biti obilježena u sva 3 mjesta, a započelo je sinoć u Fojnici. Na početku se naša bojna je bila u sastavu brigade Josip Ban Jelačić Fojnička, Nakon toga je bila pripojena brigada Nikola Šubić Zrinski Busovača, pa smo onda nakon pada Fojnice ponovo bili podčinjeni Josipu Banu Jelačiću. Tako da smo se dogovorili ove godine da to obilježimo u tri grada, i u Kreševu, Kiseljaku i Fojnici. Jedan od današnjih, danas je bila sveta misa za poginule sve civile i bojovnike na ovim prostorima, tako evo. 1500 je branitelja rođenih u Fojnici bilo u sastavu brigade Josip Ban Jelačić. Žrtva koju su podnijeli za opstanak Hrvata u Lepeničkoj dolini je velika. Zvanična cifra je 104 poginula bojovnika, mislim 23 civila, fratar, gvardijan i vikar Fraleon. Nikada neće niti može biti zaboravljeno kako je u sastavu brigade bilo i branitelja rođenih u Travniku, Varešu, Sarajevu, a i o tomu će biti više riječi na središnjem događaju Svečanoj akademiji, koja će biti upriličena u Kiseljaku 20. prosinca. Velika poskupljenja osnovnih životnih namirnica su postala sve češća pojava, pa tako i rast cijena mesa i mesnih proizvoda. Kakva je trenutačno prodaja i hoće li je nadolazeći blagdani poboljšati, provjerila je naša ekipa iz Orašja. Od prošle godine cijene mesa su se nekoliko puta povećavale, a mesari ističu kako su tome doprinijela poskupljenja stočne hrane i energenata. Cijena svinjetine prosjek 12-13 maraka po kilogramu, a junetine prosjek 17 maraka po kilogramu. Dok je, na primjer, prošle godine bilo 9 maraka, pa se onda malo mijenjalo, skočilo na 11 maraka, pa eto sada na 13 maraka. Svježe meso je poskupilo za nekih 30%, dok je živa stoka poskupila za 100%. Kako se nose s poskupljenjima mesa i mesnih proizvoda, kazali su nam neki od kupaca. Cijene su s obzirom na ove prilike i poskupe. Razumijem, proizvođače i prodavače su ostalo... Cijene hrane i osnovni sirovina su otišli u nebesa, to nije normalno. Evo, jeste li vi morali smanjiti količine mesa koje kupujete? Pa, smanjili smo za 20-30%. Smanji porciju i to je to, snalazi se. Zadovoljan sam s njima i sa njihovim narudžbama i cijenom. Prikladni su, ne mogu se požaliti, i kvalitetom isto. Nije vam preskupo? Nije mi preskupo. Nije mi, takve su cijene, ali dobro je. Vlasnica mesnice u Orašju kaže kako je potražnja trenutačno povećana, a najviše se kupuje svinjetina. Prodaja je super, dosta ljudi sad uzma meso za sušenje. Mislim da ostaju cijene iste, jedino promijenila se cijena sada prasetine, jer ide Božić pa uvijek to malo poskupi. Dodatno povećanje prodaje u mesnicama očekuju s dolaskom božićnih blagdana. A sada malo o turizmu. Turistički sektor početkom pandemije bio je jedan od najugroženijih. Turizam je 2020. godine iz jednog od najbrže rastućih gospodarskih sektora na svijetu gotovo je stao. Ali danas totalno drugačija slika. Popularne evropske, ali svjetske destinacije prepune su turista. Svjetska ekonomska kriza i pandemija ostavile su negativne posljedice na svijet, ali iz turističke agencije Niki Travel su i više nego zadovoljni tekućom godinom, ali i prethodnom ljetnom sezonom koja je bila rasprodana. Po potražnji klijenata nema krize. Nimalo se ne odražava. Ljudi su vjerovatno želili putovanja i dosta im je zatvora. Klasični zatvor u koji smo bili stvarno, ali velika je potražnja, nemamo nikakav problem sa nepotražnjom. Kada je pak riječ o novogodišnjim putovanjima, iz ove agencije su nam kazali da se uglavnom traže aranžmani u hrvatskim gradovima, ali i brojne europske destinacije. Uslijed te krize koju spominjemo, mnogi hrvatski hoteli na obalama su zatvorili svoja vrata, valjda zbog visokih računa električne energije. Tako da je ta ponuda jako, jako mala, ali to se baš fino traži. Ali najviše se traži dočeci nove godine po evropskim metropolama. Koji su gradovi? Istanbul, znači konstantno Istanbul, kroz sva godišnja doba, to je upit broj 1, najtraženiji produkt svih turističkih agencija u Bosni i Hercegovini. Onda dalje Barcelona, Lisabon, London, Rim, bilo gdje u Evropi. Pitali smo i građane što planiraju za doček nove 2023. godine. Ne planiram ništa, ali ne znači da nećemo, ima još vremena. Ne planiram nikad ništa, ali uvijek ima ono lijepo iznenađenje, pa ako nešto bude, rado prihvaćam. Pa evo, nisam siguran, vjerojatno po gradu negdje tako. Pa najvjerojatnije u Mostaru. Isto tako, nisam još razradio planove, vidjet ćemo. Ako poželite dočekati novu 2023. godinu u Istanbulu, za 5 dana morate izdvojiti oko 800 maraka. A ako se ipak odlučite za Beč, trodnevne ponude se kreću već od 700 maraka. Sadržaj adventskih događanja u Kiseljaku sinoć su nezaboravnim učinili prijatelji iz Ploča, članovi udruge Prvi ročnik. Oni pravljenjem ribljih specijaliteta širom Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine, sudjeluju u humanitarnim akcijama, a za vrijeme došašća dođu, razvesele i počaste ljude u mnogim sredinama u kojima se organizira predbožićno druženje. Svakoj sredini, gdje god dođu, članovi udruge Prvi ročnik iz Ploča daruju ne samo ukusne riblje specijalitete, nego prije svega otvoreno srce koje podsjeća kako je pravo duševno zadovoljstvo drugima pomoći ili druge razveseliti. Tako je bilo i na adventu u Kiseljaku. Nas je bilo nekih 50 početkom, u biti 1991. godine kad smo mi startali kao prvi ročni vojnici. Prošli smo rat zajedno. Iza rata smo nastojali da ostanemo zajedno do kraja, organizirali smo se udrugu, tu smo izborili neka naša prava i evo nastojimo kroz neki humanitarni rad pomoći svim ljudima okolo nas. Ovo je nešto drugo, nešto posebno, ovo je spajanje ljudi i običaja u ovo adventsko vrijeme kad svima želimo sreću i blagoslovi i sretan Božić i Novu godinu i svim ljudima dobre volje također neka je sretna i vesela Nova godina. Riblji meni bio je uistinu bogat. Osim sipe imamo bakalar, brudet neretvanski, imamo tjesteninu sa plodovima mora, tako da su Kiseljačani oduševljeni sa specijalitetima. U Lepeničkoj dolini, znamo, ništa ne treba generalizirati, voli se i konzumira riba, a cijelu su večer uživali i oni kojima riba nije prva čast. Ovi ljudi obožavaju ribu, posebno naše specialitete iz Neretve, neretvanske brujete, to im je jako drago i vole kad mi dođemo. Ovo je neretvanski brudet sa jeguljom i našim cipolom, balavcom i to je to. Super je, hvala je super. Rekla sam i momcima da im je sve super. Svake godine uvijek dođe neka nova ekipa, neki novi ljudi, upoznamo se i tako nam dođe dobar advent, dobar Božić, veseo svima. Kao broj 1 adventskoj veći, broj 2 došli su gosti iz Ploča, donijeli su svoje delicije, ribu, advent je, tako da je sve za 10. Pa ribu kad nema ništa drugo, riba je broj. Na ribljoj večeri u okviru adventa u Kiseljaku bio je i jedan poseban gost. Und ich liebe Fisch und ich liebe das Wasser von Kiseljak. Da, volim konzumirati ribu i sve je ovdje lijepo, ali volim i mineralnu vodu iz Kiseljaka. Prvi sam put ovdje na Božićnom sajmu, predivno i doći ću opet. U srednjoj strukovnoj školi u Livnu priličene su radionice s učenicima kako bi se ukazalo na važnost mentalnog zdravlja. Centar za mentalno zdravlje Livno uvidio je potrebu rada s mladima i važnost edukacije o ovoj temi jer je sve veći broj onih koji traže pomoć stručnih osoba kako bi prevladali poteškoće. Jedan od ciljeva projekta je promocija mentalnog zdravlja. Odrasli ljudi, a sve više i mladi u ovim izazovnim vremenima shvaćaju važnost mentalnog zdravlja. Stoga je ovo bila prilika da im se kroz različite radionice ukaže na najčešće poteškoće s kojima se mlada populacija susreće. Anksiozne nekakve smetnje, panični napadi, što bi u principu bilo upravo ovo. Znači, ja nešto želim, a vjerujem da nemam kapacitet da to ostvarim. Nekako laički preneseno, što bi u principu bila ova anksioznost. I negdje treba doći onda do nekih dubina i iskustva, otkud takve ideje, koji su kapaciteti osobe, znači na čemu ćemo kroz neki radni savez raditi. Danas sam s učenicima podijelila svoju osobnu priču o anksioznosti, načine na koje sam se izliječila i kako živim s anksioznosti. Nije me spriječila u normalnom funkcioniranju života, nastavila sam živjeti svoj život i danas sam zadovoljna, ispunjena i sretna. Ovo je jedan u nizu projekata koje provodi Centar za mentalno zdravlje iz Livna, a sve u cilju prevencije. Imamo porast broja mladih koji nam se javljaju u Centar za mentalno zdravlje i mislim da je jako dobro što smo na ovaj način približili mladima zapravo važnost i ulogu prevencije mentalnog zdravlja. Ovo je samo jedan od niza projekata koji oni provode i ovdje je bitno naglasiti da se ovdje vidi tipičan primjer suradnje primarne zdravstvene zaštite sa lokalnom zajednicom u suradnji naravno sa sekundarnim i tercijarnim razinama zdravstvene zaštite. Mislim da je mentalno zdravlje sve više u fokusu, što je ispravno, i mislim da treba raditi na prevenciji, jer svi ti poremećaj problema u vrtiću, u osnovnoj školi, pa tako i u srednjoj. Učenici su zainteresirani za ovakve radionice i ističu kako su puno toga naučili, te kako je ovo vrlo važna tema o kojoj se treba češće razgovarati. Da naučimo se mi ponašati s drugim osobama, da prije nego što stvorimo neku burnu reakciju, da razmislimo, natjerali su nas da se zapitamo i da shvatimo da smo zapravo mi sami ti koji su odgovorni za svoj život, za svoje reakcije i ponašanja. Nikako se ne priča o tome u Livnu, barem ja nisam imala neke prilike i sada kroz ovo sam naučila dosta toga. Naučila sam da trebam nekad zakočiti, razmisliti o nekim postupcima, razmisliti o drugoj strani, percepciji druge osobe, da nisam uvijek samo ja u pravu. Naši sugovornici se slažu kako je potrebno uložiti dodatne napore kako bi se mladima podigla svjesnost važnosti ulaganja u svoje mentalno i tjelesno zdravlje, koje je preduvjet i temeljna odrednica kvalitete života. Božićno silo u organizaciji Udruge za očuvanje kulturne baštine Istobiti Davorija održano je sinoć u Grudama. Ovo je već 11 godina jedan od rijetkih događaja na kojem se pojave vrhunski gangaši, guslari, diplari iz Hercegovine, Crne Gore, ali i drugih krajeva. Organizacijski trud braće Jure i Damira Miloša sve više prepoznaju i nadležne institucije. Jednostavno, hodajući po svijetu, družeći se sa drugim vrhunskim etnoglazbenicima, etnomuzikolozima, etnolozima, etnokoreolozima i zapravo istražujući našu izvornost i pišući o njoj, jednostavno me je uvukla u te svoje nekakve pore i, ajmo reći, neke ralje gdje se ja više iz toga nisam mogao izvući i samo sam se doslovno prepustio i kasnije sam onda vidio da je to jednostavno moj život. Da ja tradiciju ne prinosim samo na scenu i ne živim na scenu, nego da je gledam živjeti u životu. I to je ono što je naše izvorno i na taki način zapravo i možemo očuvati izvornost. A ideja ovakvog božićnog sila kako ga gledamo sada je se rodila 2014. godine. I od tada smo zapravo donijeli upravo ono što smo pričali malo prije, to nešto novo, a to zapravo nešto novo je ona naša izvorna tradicija koju smo prikazali na scenu na jedan što je moguće više izvora način negdašnjeg siljenja. Ovo je 5. put da nastupam i vas da mi je u Grudama milo doći, jer zaista je jedna lijepa publika i ovo što rade ovi ljudi dođe, što naš drug Jure pripremi, to je stvarno jedan praznik. Gusle su sveti instrument kod nas, kaže veli gospodar i knjaz je rekao, veli, o Crnogorci, vodite računa o svakom vašem postupku u boju i na svakom megdanu i razmislite šta će o tome gusle reći. U susret božićnim blagdanima Centar za kulturu Oraš je u suradnji sa župom Blaženog Alojzija Stepinca organizirao tradicionalni božićni koncert koji je održan u župnoj crkvi. U idućim minutama donosimo dio ozračja. Publika u Orašju po 15. je put uživala u tradicionalnom božićnom koncertu na kojemu je ove godine nastupio Zbor Adoro Župe Tolisa. Kojima je, evo kao i meni, ovo bila posebna prigoda, budući da oni nastupaju zaista posvuda po Republici Hrvatskoj, po Bosni i Hercegovini, a ovo je prvi put da božićni koncert rade u Orašju. Inače imamo izvrsnu suradnju kako sa voditeljicom, tako i sa članovima Zbora Adoro. Dosta često u svojem radu angažiramo mnoge od njih da nam pomažu što se tiče i vođenja programa i glazbenih nastupa, tako da se mogu pohvaliti da su ovo divni, vrijedni ljudi s kojima je zaista lako surađivati. Članovi Zbora Adoro na koncertu su izveli 12 božićnih pjesama, a publici su, kažu, poklonili one koje su im bile najljepše. Neke već pjevamo godinama, neke smo pripremali posebno za ovaj koncert. Možda bih izdvojila pjesmu Christmas Lullabies, to je pjesma s kojom smo se prošle godine natjecali na jednom zborskom natjecanju, osvojili drugu nagradu, ali i sve ostale božićne pjesme. I Tiha noć, i Radujte se narodi, i Pastarela i tako dalje, sve su prekrasne. Dirigentica i voditeljica zbora Marija Nedić ističe kako božićni koncerti uvijek donose poseban ugođaj. Ja bih rekla da su ove godine pjevači donijeli komadić raja u ovu crkvu i nadam se da su kroz pjesme i kroz glazbu svi koji su bili prisutni mogli osjetiti nadolazak Božića i svih ovih prekrasnih blagdana koji su pred nama. Za kraj koncerta Zbor Adoro je otpjevao pjesmu Radujte se narodi, a publika je ovu, kao i svaku izvedbu, nagradila velikim pljeskom. Bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak nedjeljne večeri.